Poštovani predstavnici medija, sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem na odazivu. U godini isporuke obećanja premijera Andreja Plenkovića i njegove HDZ-ove vlade, Pelješki most, uvođenje Schengena i eurozone, nema mjesta i za najranjivije skupine našeg društva. Unatoč svim uloženim naporima i apelima udruga, obitelji, djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom da budu partneri vladi i resornim ministarstvima u kreiranju novih politika koje imaju za cilj poboljšanje kvalitete života djece, u vladajućima ne nalaze partnera. Premijer Andrej Plenković i njegova vlada nemaju sluha. I dalje ne uviđaju važnost i ozbiljnost situacije. Problem je vlada prepustila udrugama da vode brigu o osobama s invaliditetom i da tako preuzmu ulogu države. A to nije posao udruga. To je posao socijalne države. Vlada i opet kroz državni proračun za 2023. nije predvidjela sredstva za ostvarenje ključnih obećanja danih najranjivim skupinama našeg društva. Gdje su i opet, po tko zna koji put, nestala obećanja? Cijele obitelji u kojima žive djeca s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom već odavno su na egzistencijalnom rubu i gurnute u ekstremno siromaštvo. Ogorčeni su i razočarani odugovlačenjem donošenja zakona o asistentima te zakona o inkluzivnom dodatku koji se pripremaju već dugi niz godina. Prema obećanjima iz resornog ministarstva trebala su biti usvojena do kraja godine i to u paketu. Priča o tome da zakoni samo što nisu slušaju već godinama. Siti su toga. I opet su prepušteni sami sebi. I opet su ostavljeni na cjedilu. I konačno, nažalost, prisiljeni prosvjedovati zbog ostvarenja zajamčenih, ali nerealiziranih prava. Nedopustivo i sramotno. Vlada je očito odustala od obećanja. Premijer Plenković i njegova vlada pokazuju da nema političke volje riješiti to pitanje. Padaju obećanja za javnost, ali bez pokrića u proračunu. Zašto su baš najpotrebitiji, po tko zna koji put, žrtve manipulacije vladajućih političara i politika? Zašto potrebe djece s poteškoćama u razvoju, njihovih obitelji i osoba s invaliditetom nisu na listi prioriteta ove vlade i opet se odgađaju za neko buduće vrijeme? Poslušajte njihov vapaj za pomoći. Ne rušite dostojanstvo najranjivijima i ne tjerajte ih u prosvjede. Novac, kada su u pitanju najranjiviji, ne smije i ne može biti izlika. Dosta je odgađanja za neko buduće vrijeme, jer oni žive život na način koji mnogi od nas ne možemo niti zamisliti, a kamoli živjeti. Samo obećanja ne pomažu onima kojima je pomoć najpotrebitija. Oni predugo čekaju djela. Dosta je omalovažavanja i diskriminacije. Socijaldemokrati traže zakon o asistentima i inkluzivnom dodatku sad i odmah, jer samo tako možemo sačuvati socijalnu sigurnost i izbjeći lom društva. To je konkretan potez koji pomaže onima koji pomoć očajnički traže i mole. Nažalost, sada je na ulici, na prosvjedu koji je zakazan za ovaj četvrtak, 15. prosinca 2022. u 12 sati na Trgu Svetog Marka pred institucijama u čijoj je nadležnosti, ali i obvezi, rješavanje njihovih problema. Ovim putem, u ime kluba zastupnika Socijaldemokrata, iskazujemo svoju potporu i punu podršku. Žalosti činjenica da je u godini isporuke obećanja i hvalospjeva do toga moralo doći. Da su baš najranjiviji prisiljeni
svoje pravo na dostojanstveni život tražiti i moliti na ulici. Jer ako se i kad se nešto stvarno želi riješiti, može se. Bez odgoda, bez kalkulacija i bez manipulacija sa najranjivijim skupinama našeg društva. Hvala.